Uvaženi gledatelji i dragi prijatelji TV Obločica, dobar vam dan i dobrodošli u ovu tjednu emisiju. Nakon 15 uzastopnih ekipnih naslova prvaka u cestovnom motociklizmu, križevačkim motociklistima od čast otvorena je skulptura u kružnom toku. Pogledajmo prilog. U čast kao i zahvala svim motociklistima koji su pridonijeli da Križevci budu proglašeni gradom motociklizma, unutar rotora na Gornjogradskoj motostazi postavljena je skulptura motocikla. Skulptura je svečano predstavljena, a uvodnim riječima obratio se predsjednik Hrvatskog motociklističkog saveza i tajnik Automoto kluba Križevci Stjepan Perišin, koji je istaknuo kako Križevci zaslužuju i titulu grada motociklizma i ovakvu skulpturu, jer Moto klub Križevci 15. godina za redom prvak Hrvatske u cestovnom motociklizmu. Hvala našim domaćim ljudima, Križevčanima koji izuzetno vole motociklizam, i ovdje su brojni vozači od Tomice Frica, Zdravka Leljaka, Dražena Kemenovića i da ih sve ne nabrajam, ali tu su s nama i ovi prekrasni dječki i cure koji su prvaci Hrvatske u sigurno u prometu, i ja vas prosim da jedan pljesak damo za te dečke, kao i za naše cure, jasno, kao i za naše najbolje motocikliste koji su dugi niz godina prvaci Hrvatske, evo 15 put za redom. Skulpturu je zgradio akademski kipar Križevčanin Igor Brkić, koji ističe kako je iznimno ponosan što je postao dio ove prekrasne motociklističke priče. Ističe kako će vrijeme i komentari pokazati što Križevčani misle o skulpturi, ali kako već sada građani Križevaca imaju pozitivno mišljenje i podržavaju ovaj projekt. Hvala na prilici, ovo je ideja koja se rađa, već razgovaramo dugo, Hak je to predložio pred više od godinu dana, skica postoji već jako dugo, razrađujemo je. Ja sam napravio ideju vodeću, dosta je bilo parametara o kojim smo morali voditi račun, ipak je to kružni tok promet. I onda sam malo pokazati, puno je najteža stvar, ja se nadam da sam uspio, komentari će najbolje reći o tom, i drago mi da sam postao dio te priče, već sad rama reći povijesne, pošto je utrka već se toliko dugo držala da može biti povijesna, da sam uspio uvijekoveći taj trenutak utrke i brzine i opasnosti svega što motori predstavljaju. Evo, još jedan put bi se zahvalio, mislim da ja više ne bi trebao puno pričati, ja sam svoje rekao sa skulpturom, nadam se da ona da će dugo stojati tu, da će komentari biti i dalje ovakvi kakvi jesu. Sljedeće nedjelje, 18. lipnja, u Križevcima će se održati tradicionalna moto utrka Nagrada Križevaca. Najatraktivnija je to utrka koja se boduje za prvenstvo Hrvatske, a vozi se ulicama Gornjeg grada, baš kroz kružni tok gdje je postavljena skulptura. Mnogobrojni motociklisti, skulptura, adrenalin i vrući gornjogradski asfalt. Biti će ovo zaista posebna moto utrka u Križevcima. Ali evo ga, vozači su ovdje i ja vjerujem da moto utrka koja je 18.6. ove godine, ona je kontinuitetu od tamo, neću reći daleke 80. godine, ali mi smo 15 godina za redom prvaci Hrvatske. Evo, tu sad svaki vas koje vidim, svi ste dali jedan veliki doprinos, sigurno da je tu naša županija koja je uvijek uz grad Križevce stalni pokrovitelj, s nama evo ga naš župan Darko Koren, ali s nama su svi vi, Križevčani koji ste ovdje, i ja vjerujem da uz Božji blagoslov, uz puno sreće, će i ove godine juriti najbolji motociklisti Hrvatske ovom našom ljepoticom Gornjogradskom. Ja i vjerujem da utrka koja bude u Križevcima bude brojna. Hoću najaviti još i Dražena Kemenovića i njegove Big Boyse. Znači, bit će vrlo interesantno ovdje u Gornjem gradu 18.6. jasno, utrka počinje 17.6. sa tehničkim pregledom. Skulpturu su službeno otvorili nagrađeni učenici u natjecanju sigurno u prometu, i to puštanjem balona, nakon čega je uslijedio kraći vatromet. Evo. Sada slonec samo malo pomakne svi do ruba, nalično. Ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić u Križevcima je održao tribinu o aktualnom stanju u poljoprivredi. Na tribini su predstavljeni problemi poljoprivrednika, kao što su pretjerani uvoz sirovina, divlje svinje, prekomjerena dokumentacija i ostalo.
Ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić u pratnji pomoćnika Krešimira Ivančića posjetio je grad Križevce. Tom je prigodom u Razvojnom centru i Tehnološkom parku Križevci održana tribina o aktualnom stanju u poljoprivredi, a bili su prisutni i poljoprivrednici i OPG-ovci sa šireg križevačkog područja, koji su postavljali pitanja ministru o problemima s kojima se svakodnevno susreću. I u Koprivnici, i u Podravci, i u Županiji, i ovo danas ovdje u Križevcima. Najdraži dio mi je ovaj sa poljoprivrednicima. Zapravo, puno stvari ministarstvo može riješiti u direktnom kontaktu sa našim OPG-ovcima. Oni najviše znaju što ih muče. Mi smo tu da te probleme riješimo i mislim da ova 2,5 sata vrlo konstruktivne rasprave je zapravo pokazalo da određenih pomaka ima, ali da i mi kao ministarstvo možemo još puno više toga napraviti. Evo, mislim da ovo bilo danas jedan odličan i vrlo kreativan i dobar posjet. Za sve osnovne i srednje škole u Hrvatskoj pripremljen je natječaj za zdrave tople obroke za djecu, a hrana će se nabavljati od lokalnih proizvođača voća i povrća. Škole će same tražiti najbolje i najpogodnije ponude, a Ministarstvo poljoprivrede je za zdrave obroke u osnovnim i srednjim školama osiguralo 23 milijuna kuna. Na natječaj se mogu prijaviti sve osnovne i srednje škole u Hrvatskoj, a očekuje se da potrošeni novac ostaje kod lokalnih poljoprivrednika. Znači, novi natječaj za šemu školskog voća, povrća i mlijeka je objedinjen, 23 milijuna kuna. Natječaj će provoditi, znači, Agencija za plaćanje u poljoprivredi, moraju se javiti naše osnovne i srednje škole. Ono što je poanta u tome, očekujem da naši ravnatelji i naše osnovne i srednje škole daju prednost domaćim proizvođačima, voću, povrću ili mlijeko koje dolazi sa lokalnog područja. To smo omogućili Zakonom o javnoj nabavi, tako da očekujem da će ovih 23 milijuna kuna biti potrošeno i da će ti novci ostati na lokalnom području. Da li su to Križevci, Virovitica, Požega, ne znam, Zadar ili Šibenik, tako svejedno, ali poanta je omogućiti djeci zdravu prehranu, ali omogućiti daljnji razvoj lokalnim proizvođačima. Za natječaj ne postoje strogi kriteriji, a biti će na pomoć svima, i školama, i đacima, kao i lokalnim proizvođačima. Dobar primjer svakako je Srednja gospodarska škola Križevci, koja u svojem vlasništvu ima voćnjake, vinograde, ali i proizvode mlijeko i sireve. Znači, natječaj će raspisivati ravnatelji osnovnih ili srednjih škola, sukladno Zakonu o javnoj nabavi. U zakonu postoji članak koji obvezuje javne institucije da pri bodovanju vode brigu o tome da je nešto sa lokalnog područja, takozvani kratki lanci opskrbe, i to je ono što ja očekujem da će to ravnatelji uistinu i napraviti. Da li se može desiti da se neko ne javi na natječaj? Može, njegova sramota ako se ne javi, i odgovarat će županu ili gradonačelniku, ali očekujem da će svi biti toliko konstruktivni, kreativni i mudri i odgovorni, javiti se na natječaj, dobiti novce, pomoć svojim đacima, pomoć našoj djeci da jedu zdravo i kvalitetno, i pomoć lokalnim proizvođačima. Kako bi se besplatno i na jednostavan način riješili starog tekstila iz svojih ormara i kućanstva u Križevcima je održana akcija skupljanja starog tekstila. Odaziv građana bio je iznenađujući dobar, a akcija se održala na 3 lokacije. Pogledajmo o čemu se radi. U Križevcima je na 3 lokacije održano prikupljanje starog tekstila. Građani Križevaca mogli su besplatno dovesti svoj stari tekstil i tako očistiti svoje ormare od neželjene robe. Akciju su organizirali Udruga Glas mladih Križevci, Volonterski centar Link, a u suradnji sa komunalnim poduzećem Križevci. Akciju su potpomogli i osnovne škole Ljudevit Morec i Vladimir Nazor, kao i auto Motoklub Križevci, ustupivši mjesta za održavanje akcije. Cijelu hvalevrijednu akciju, kao i rad Udruge Glas mladih, predstavio nam je predsjednik udruge Željko Jurković. Udruga djeluje 2008. godine u 3 glavna programska područja, to je informativni centar za mlade, volonterski centar Link i program za djecu i roditelje. Današnja akcija vezana je uz projekt Pokreni društvo volontira i financirano kod strane Ministarstva socijalne politike i mladih, a sufinancirano od strane grada Križevaca. Kroz volonterski centar Link provodimo ekološke akcije. Prošle godine smo organizirali zelenu čistku. Ove godine imamo sakupljanje tekstila za reciklažu.
Akcije su bile cjelodnevne, a građani su prepoznali vrijednost ove akcije i odaziv je bio itekako dobar. Građani, osim što će se riješiti viška robe iz svojih ormara, na ovaj način čuvaju okoliš. Sama ova današnja akcija koju provodi volonterski centar, provodimo ju u suradnji sa komunalnim poduzećem Križevci, koji sam organizira mnoge ekološke akcije. Vrlo rado se odaziva na upite o suradnji. Tako i danas ovu aktivnost provodimo, znači, tokom cijeloga dana od 9 do 19 sati na tri lokacije. Ova tu u dvorištu osnovne škole Ljudevit Modec, osnovne škole Vladimir Nazor i u Hrvatskom automotoklubu Križevci, kojima se zahvaljujem ovim putem što su nam ustupili prostor za prikupljanje. Na svim lokacijama građani će dočekati naši volonteri koji će preuzeti tekstil i razvrstati ga. I htjeli bi se također njima isto zahvaliti koji nesebično izdvajaju svoje vrijeme. I za kraj bih samo želio još napomenuti da se zahvaljujem i svim građanima koji su odlučili uključiti ovu aktivnost i hvala im što čuvaju okoliš. Volonterski centar Link na području Križevaca djeluje već nekoliko godina. Održali su mnoge volonterske skupove s humanitarnim djelovanjem, ali i akcije putem koji su pomagali potrebitima. Svi zainteresirani mogu se uključiti u volontiranje. Sudjelujem u raznim aktivnostima, evo već volontiram 4 godine. Evo i pozvala bi sve ljude koji se žele priključiti volontiranju, mogu se javiti u volonterski centar Link svaki dan od 7 do 3 sati, do 15 sati popodne. Dario Škledar iz komunalnog poduzeća Križevci ističe kako se vrlo rado odazovu i pripomognu u ovakvim akcijama koje pomažu u očuvanju okoliša. Hvale vrijedna je to akcija svih sudionika, a novac od prodaje ići će za projekt namijenjen za lokalnu zajednicu. Danas se nalazimo na jednom od sabirnih mjesta koje smo u suradnji sa udrugom Link postavili, a za sakupljanje otpadnog tekstila. Sama ideja je proizašla od Glasa mladih koji su u suradnji sa nama predložili sakupljanje jedne vrste reciklabilnog materijala. Mi smo se odlučili za tekstil s obzirom da je on najkraće zastupljen u organiziranom sakupljanju materijala u Križevcima. Trenutno tekstil sakupljamo putem zelenih otoka, dok ostale materijale korisne sakupljamo putem dodatne posude u domaćinstvima. Postavljeno je na tri lokacije danas ovakva tri kontejnera, kao što možete vidjeti. Građani mogu cijeli dan dovesti svoj materijal i kao što već vidimo, akcija je tek krenula, materijala već ima, tako da se nadamo da ćemo do kraja dana sakupiti puna tri kontejnera, svaki kontejner je 15 kubika i nadamo se, znači, nekoj količini od 45 kubika. Na taj način ćemo omogućiti ljudima da u jednom danu organizirano riješe taj materijal koji primjerit ćemo zadnjih mjeseci poprilično se pojavlja na tim našim zelenim otocima i nadamo se da će građani očistiti, ajmo reći, svoje ormare i doprinijet će na taj način zajedno sa komunalnim i sa Glasom mladih da se taj novac od prodaje iskoristi za jedan projekat koristan za lokalnu zajednicu. Maturanti glazbene škole Alberta Štrige Križevci po završetku školovanja održali su samostalni koncert u koncertnoj dvorani škole. Svoj završni svečani koncert održao je i Tomislav Kopriš na Bisernici uz mentora Vice Zidruma. Pogledajmo prilog. U Križevcima je završni koncert održao Tomislav Koprić, maturant glazbene škole Alberta Štrige Križevci. U sljedećim ćemo minutama kratko pogledati njegov koncert, koji je bio odlično posjećen i nagrađen velikim pljeskom publike. Thank you.
Tomislav je do sada sudjelovao na brojnim natjecanjima, a do sada je osvojio prvu nagradu na državnom natjecanju, prvo mjesto na međunarodnom natjecanju tamburaša 2014. u Požegi i 2015. godine u Subotici, te prvu nagradu na natjecanju komornih sastava u Opatiji. Vikenda u Križevcima se održava kulturno-povijesna manifestacija Križevačko veliko spravišće. Svi zainteresirani još uvijek mogu doći i ugodno se zabaviti. Večeras vas očekuje koncert Klape Šufit i Joker benda, a sutra će u Križevcima zapjevati Arapana bend, Učiteljice i Crnoperje. U Križevcima se ovog vikenda od 9. do 11. lipnja održava kulturno-povijesna manifestacija Križevačko veliko spravišće. Ove se godine spravišće održava 50. puta, pa su organizatori pripremili mnogobrojna iznenađenja. Sa programom nas je upoznala direktorica Turističke zajednice grada Križevaca, Olinka Đigaš. Pa evo, velika je brojka, jubilarno 50. spravišće koje se iz godine u godinu neprestano održava evo ovdje u Križevcima na različitim lokacijama. Ove godine cijeli centar grada će biti pun događanja, pun, nadamo se, puni ljudi. Naša udruga Kvark ove godine se iznimno potrudila i organizirala festival Križevački ulični festival edukacije Razbri brige i oni će ponuditi dosta programa i što za djecu, što za odrasle. Ove godine imamo i nastavljamo s istim glumcima, redatelj je također Adam Končić kao i dosadašnjih godina, puno je nekakvih noviteta, no to ostavljam evo za doći i vidjeti ovdje u gradu. Subota je dan za mnoštvo sportskih aktivnosti, također programa za djecu tijekom cijeloga dana i poslije podne, znači različite aktivnosti, detalje možete vidjeti na programu i na internetu na sve strane.
Subota donosi priču svata, znači drugi dio predstave, jedno lijepo vjenčanje i završava sa dva koncerta, Klape Šufit i nakon toga tu lokalnog križevačkog, odnosno i dalje nego križevačkog poznatog benda Joker. Da bi u nedjelju program se nastavio sa konjičkim proahivanjem, konjičke igre, ove godine mislim da je već treći puta po redu. Nastavljamo dalje, to se pokazalo kao jedan vrlo zanimljiv program u kojem dolaze, zapravo u kojem sudjeluju učesnici iz naše zemlje i iz inozemstva. Oni će ove godine raditi proahivanje kroz centar grada, to do sada nismo napravili. Također u nedeljno prije podne i nedeljno poslije podne imamo posjet oldtimera i promotivnu vožnju starodobnih vozila središtem grada Križevaca koji će onda na kraju poslije podne biti parkirani ovdje u centru grada. Također jedan od tih vozila će biti u povrci Spraviša dan ranije, tako da evo nešto što još nismo imali do sada, što je vrlo atraktivno i što obično privlači dosta posjetitelja. I naravno večernji dio programa ide opet predstava koja je opet ta svađa i vraćanje ključa gradonačelniku grada i nakon toga slijede tri koncerta, tako da program ide duboko u noć. Jedan od programa koji sam zaboravila spomenuti je naravno naša vinska priča. Ove godine ćemo zapravo imati dvije vinske izložbe ovdje u Križevcima. Jedna je manifestacija Zlatna vina Alpe Adria, koja je međunarodna izložba vina i u kojoj će biti predstavljene vinari sa područja Alpe Adria, a druga je naša priča Večer vina i čvaraka. Ove godine je zapravo to i jedna lijepa okrugla 25. obljetnica te međunarodne izložbe vina, tako da je evo stvarno raznolik, šarolik program za sve uzraste i nadamo se da, evo, da ovo 50. spraviše onako jedna kruna u dosadašnjem radu i u dosadašnjim manifestacijama. Ako ste u mogućnosti, svakako posjetite Križevce ovog vikenda, jer Spravišće je manifestacija u kojoj svaka dobna skupina može pronaći nešto za sebe. Križevci su ovog vikenda svakako središte zbivanja. Dođite i ugodno se zabavite. Vidimo se. Da, evo, program je za svakoga ponešto i mislim da u svako doba dana tko god dođe u Križevce neće poželiti zapravo da se nađe ovdje i da dođe u posjetu gradu i da dođe u posjetu Kalničkom prigoru i da prisustvuje na bilo kojem od programa, tako da evo, spremite se i u Križevce. Cijenjeni gledatelji, bilo je to sve ovo tjednom izdanju TV Obločica. Nadamo se da ste uživali u polusatnom druženju sa nama. Za točno tjedan dana u našoj emisiji moći ćete pogledati kako je proteklo Križevačko veliko spravišće. Do tada lijepi pozdrav!